2022. godinu, budući da su mediji prenijeli da je znatno manji broj upisanih u odnosu na prethodnu godinu, ako pričamo o razini Bosne i Hercegovine, to je znači 2,2% u odnosu na prethodnu 2019-2020, odnosno 5902 učenika manje u cijeloj Bosni i Hercegovini. Zanima me kako je stanje u Zapadno-Hercegovačkoj županiji. Mislim da nam ovaj podatak svima šalje jasnu poruku najvećeg problema u Bosni i Hercegovini. Mi moramo praviti hitne korake ukoliko želimo usporiti negativne trendove. Ovaj problem se ne može i neće riješiti sam, nego moramo raditi na mjerama koje će rezultirati povećanjem nataliteta. Ja stalno ovdje naglašavam, ponavljam, vjerovatno ću i nastaviti ponavljati kako je politika ta koja svime diktira, stoga se pokrenu. Jedna od mojih inicijativa je bila naknada za majke četvero i više djece i još predlažem, čak vidjela sam da je naš susjedni grad Ljubuški, jedan od gradova županije Zapadno-Hercegovačke, uveo je sufinanciranje dječjeg boravka u vrtićima. Mislim da i mi trebamo ići u tom smjeru i uključiti se kao županija i vjerujem da će se kroz ovo, znači kroz smanjenje broja učenika, javiti, ako se već nije javio, problem viška kadra u prosvjetnoj djelatnosti. Stoga mislim da evo trebamo i krenuti s tim mjerama, pa evo predlažem da po tom pitanju napravimo nešto. Druga moja inicijativa je upućena evo gospodarstva, možda i Ministarstvo financija, ali evo ja sam naslonila na Ministarstvo gospodarstva. Podnosim inicijativu za dodjelu financijskih sredstava za projekte žene u poduzetništvu. Predlažem da se do kraja tekuće godine raspiše natječaj i odvoje financijska sredstva u iznosu 250.000 maraka za financiranje pokretanja malih biznisa kojima su osnivači i pokretači žene. Smatram kako bi ovo bio početak rada na što većem uključivanju žena u poduzetništvu, a samim tim se smanjila i nezaposlenost. Naglasak bi trebalo staviti na obrte i mikropoduzeća, pa evo i ova inicijativa. Mislim da bi ovo bilo dosta korisno. Gledala sam znači, koliko naša susjedna Republika Hrvatska u milionima znači, odvaja za taj dio žene u poduzetništvu, pa mislim da bismo mi trebali, nije velik iznos, trebali smo krenuti s nečim. Hvala. Znači za održavanje tematskih sjednica. Prva bi bila izvještaj Ureda za europske integracije o realiziranim projektima i planovi za daljnje razdoblje. Drugi prijedlog je bio upravljanje otpadom na području županije Zapadno-Hercegovačke. Treći je bio razvoj turizma i turističke djelatnosti. Pošto smo mi donijeli strategiju i zakon o turističkoj djelatnosti, smatram da smo trebali vidjeti šta se po tom pitanju radi. I naravno mladi su ključna stvar i predložila sam izradu strategije za mlade. Iako sam vidjela da je u planu Ministarstva obrazovanja, znači zakon o mladima i to mi je izuzetno drago. Hvala.